Sedam godina nakon što je objavljeno treće izmijenjeno i dopunjeno izdanje Svaštica iz Staroga Osijeka, autorica Zlata Živaković-Kerže publici je predstavila Zgode i nezgode iz Staroga Osijeka. Uvijek priče iz Staroga Osijeka, bez obzira da li su svaštice ili kao ova što su zgode i nezgode, zaista okupe Osjećane gotovo svih generacija. Znači, povijesna tema je neiscrpna i naši Osjećani žele što više saznati o našem gradu. Svaka priča o zgodama i nezgodama pruža čitatelju priliku i za vlastito istraživanje povijesti Osijeka. Na kraju svake priče, odnosno zgode i nezgode, je izvor. To znači jedan veći dio je izvučen iz novinskih zapisa, tu je arhivsko gradivo, dakako i relevantna literatura, ali i kazivanja, posebice posljednje kazivanje koje mi je iskazao profesor dr. Darko Fischer. Nastavak je ovo knjiga na temu Osijeka, a cilj autorice je bio prikazati velik broj raznovrsnih zgoda i nezgoda doživljenih u gradu na Dravi, koje kronološki slijede i dočaravaju smiješnu, a ponekad i tragičnu sudbinu Osjećanki i Osjećana. Gotovo da se povijest ponavlja i ono što se izvuče uvijek iz one Ciceronove izreke koja u biti u cijelosti bi trebala biti drugačije interpretirana, to je da je povijest učiteljica života, ali i zgode i nezgode iz svakog vremena gotovo da su iste. One su bremenite, samo što u biti svako vrijeme nosi svoje breme, tako i kroz povijest. Ova knjiga obuhvaća od 18. stoljeća pa možemo reći do 20. stoljeća. Knjiga Zgode i nezgode iz Staroga Osijeka donosi brojne zanimljivosti, kao što je recimo priča o tome kako je Oskar Nemon postao Oskar. Mnogi ne znaju da je u biti prilikom njegovog rađanja, u stvari njegove, možemo reći, njegove majke, da je konjski tramvaj tada već bio jedna vrsta osječkog gurala, prolazeći pokraj otvorenog prozora, porod nije tekao kako spada, i kočijaš vikao, hajde Oskare, hajde Oskare, i majka je odlučila da se on tako zove. Knjiga donosi i zanimljive ilustracije likovne udruge amatera iz Osijeka Likar, član koje je i sama autorica, pa su i njene ilustracije našle svoje mjesto na stranicama Zgoda i nezgoda iz Staroga Osijeka.